bolom u srcu i slatkim rastankom, carica je sjedila sama pored prozora, želeći da on čim prije vrati se doma. Ali nije bilo ni traga od njenog voljenog, ništa osim snježnih pahuljica koje su žurno padale, ostavljajući tanki pokrov po suhom lišću. Zemlja je bila bijela da bijelja nije mogla biti. 9 dugih mjeseci je sjedila i čekala, nikome ne otkrivajući svoje misli. A onda, na od Boga dano božićnu večer, ona je rodila prekrasnu kćer. Sljedećeg jutra, rano ujutro, za ljubav i odanost kao nagradu, doma je opet sa dalekog puta stigao otac car. Jedan srmežljiv pogled ona uputi njemu, dragulj za sreću, a onda usana razdvojenih natrag na krevet ona pade i molitva dok je svršila, ona je umrla. Car je bio izvan sebe od tuge. Jednu je godinu tugovao, a onda je odlučio da bi se oženiti opet morao. Ona je bila prava carica, bila je pametna i ljepotica, bila je također i ponosna, egoistična i ljubomorna. Među njenim svadbenim poklonima bilo je i čarobno ogledalo. Bilo je čarobno jer je govorilo. I kada je carica bila sretna, šalila bi se dok bi gledala u ogledalo. Ogledalce, ogledalce, reci mi ništa nego istinu. Tko je najljepši na svijetu cijelom? A ogledalce bi odgovorilo. Sa tebe se oči ne mogu skinuti. I uistinu si od svih najljepša, a tvoja ljepota je najrjeđa. Upravo si. Ali princeza je svaki dan postajala sve ljepša. Koža joj je bila lijepa i čista poput svježeg snijega u koji je tako dugo gledala njena majka, čekajući da joj se otac vrati. Obrazi su joj bili rumeni, a oči duboke i tople. Njena dobrota, dragost i ljepota privukle su i udvarača. Zvao se princ Jelisej. Zaljubili su se i odlučili se vjenčati. Tko je najljepši na cijelom svijetu sa ljepotom narjeđom? Ti, naravno, ne mogu poreći. Ali princeza je najljepša, a njena ljepota najrjeđa. Ja! Glupo gledalo! Ti mi lažeš! Priznaj, ja sam najljepša od svih. Putovat ću kroz cijelo ovo kraljevstvo da vidiš da govorim istinu. Slatka princeza je najljepša, a njena ljepota najrjeđa. Osjetljiva na svoju ljepotu i ego, carica je obećala da će se osvetiti princezi. A to je prestrašilo njenu sluškinju koja se bojala njene zlobe i mislila da je ona učinila nešto strašno kada je ugledala ljutnju u caricinim očima. Naređujem ti da odvedeš princezu u najdublji dio šume i tamo je zavežeš. Nikada prije nije bila u šumi pa će se izgubiti. Ostavi je samu da je vukovi živu pojedu. Sljedećeg dana sluškinja koja se zvala Fleka zamolila je princezu da je prati u šumu da uberu gljive. Zadovoljna princeza veselo je prihvatila. Šumu je promatrala samo iz daleka, a jako ju je privlačila. Princezo! Fleka je zazivala princezu odvlačeći je sve dublje i dublje u šumu. Gdje si? Princezo! Princeza je automatski slijedila njezin glas. Gdje si? Gdje si? Prestrašena, princeza je zazivala Fleku opet i opet, ali sve što je čula bio je osamljeni eko njenog osobnog glasa. Gdje si? Fleka je voljela princezu, ali se bojala i kazne koja bi je čekala od zlobne carice.
Dala je princezi malu šansu da preživi tako što ju nije vezala za drvo, kao što je carica naredila. Možda će pobjeći od vukova, ali Fleka će morati carici lagati. Pa, gdje je prekrasna princeza? Sve ću ti ispričati. Sama je ostala u šumi. Zavezanu, životinja će ju pojesti. Neće tamo dugo stajati. Brzo će umrijeti. Izgubljena, prestrašena i sama, princeza je zalazila sve dublje i dublje u šumu u nadi da će naići na nešto poznato. Šuma sa svim svojim tajnama može biti zastrašujuće mjesto. Iznenada kao da se čudo dogodilo. Odmah se pojavio čovjekov prijatelj, ponosan pas koji se zvao Sokoko. Bio je očaran dobrom princezom pa je veselo mahao repom. Dopustio je da prođe kroz vrata. Bože! Pažljivo se popela stepenicama do ulaza u dvorac. Pozvonila je, ali nitko nije odgovorio. Radoznalo je otvorila vrata, prilagođavajući oči na iznenadnu svjetlost. Neuredno mjesto. Pitam se, tko ovdje živi? O! Čini se da su lovci. Kuća je bila ogromna, ali neuredna. Prestrašena princeza se pitala, kakvi to ljudi žive ovdje? Priče su se proširile i izazvale paniku. Što? Careva kćer je nestala? Toga dana car se zaledio. Ali mladi princ Jelisej uputio je Bogu iskrenu molitvu i krenuo na razne strane kako bi otkrio nešto i vratio princezu u njen dom. Čekajući da se vrate vlasnici dvorca, princeza odluči pomoći. Čistila je i ribala, zapalila vatru i spremila ukusno jelo, sve dok se kuća nije ispunila toplinom i ugodnošću. Zemlja se počela tresti. Nastalo je komešanje u dvorištu. Snaga puno konja, njihova sedla škripe, zvonca zvone, a jahači ih rasedlavaju. Au, koje čudo. Sve je tako čisto i tako lijepo. A kuća nikada nije izgledala ovako toplo i ugodno. Ali tko? Pokaži se. Jesi li prijatelj? Ako si starac, budi nam ujak. A ako si mladić, budi nam brat. A ako si starica, budi nam majkom. A ako si djevojka, budi nam draga sestra. Posramljena, princeza se ispričala što je podrazumijevala da je dobrodošla. Vitezovi su je uvjerili da je dobrodošla i tretirali je kao da je njihova draga sestra. Dani su prolazili, a princeza je još uvijek živjela duboko u šumi sa 7 vitezova. Svako jutro u zoru, sedmorica braće osedlali bi konje i otišli u lov. Svako jutro princeza bi ih ispratila i započela sa svojim poslovima, nadajući se da će se vratiti sa dobrom patkom.
Iako je princeza bila odlučna i jaka, ležala je tuga na njenom srcu. Kako je vrijeme prolazilo, braća su sve više i više voljela princezu. Sve dok jednog dana više nisu mogli i najstariji brat joj se obratio. Draga princezo, kao što znaš, mi te svi volimo. I kada bi bilo moguće, mi bismo te svi oženili. Naravno, to se nikada ne može desiti. Molimo te, izaberi jednog od nas. Budi voljena žena jednome od nas i sestra ostalima. Zašto treseš glavom? Želiš reći ne svima nama? Svi ste vi moja draga braća. Neka me Bog na mjestu usmrti ako ovo nije istina. Ja sam zaručena za princa. Trebali smo se vjenčati prije nego što su me odveli u šumu, gdje sam se izgubila. Još uvijek se beznadno nadam da me on traži i da ću postati njegova žena. Vi ste svi brzi, snažni i pametni, ali moje srce još uvijek čeka dan kad ću opet vidjeti Jeliseja. O, oprosti nam. Mi ćemo te nastaviti voljeti kao našu dragu sestru. Bilo bi nečasno da nismo pitali. Ja se ne ljutim. Carica, sigurna da je princeza mrtva, nije se bojala opet zapitati ogledalo. Ogledalce, ogledalce, reci mi ništa nego istinu. Tko je najljepši na svijetu cijelom? Ti, to ne mogu poreći, ali tamo gdje se 7 vitezova skriva, ti i ja znamo tko tamo skromno živi. Živi osoba koja je puno ljepša nego ti. Što? Oh! Princeza neće doživjeti sutrašnji dan. Sjećanja na princa Jeliseja postajala su sve jača. Princeza se uhvatila da tuguje i žudi za čovjekom kojega možda više nikada neće vidjeti. Da je samo znala da tamo negdje daleko princ osjeća njenu tugu. Što ti je? Pusti na miru ovu bezopasnu staricu. Odmah prestani. Oprostite, mora da je umoran i nervozan. Možda nije dobro spavao. Evo. Bog te blagoslovio, dijete. Evo nešto za tebe, ulovi. Jedi, uživaj u jabuci, draga. Uživaj u njoj danas za ručak. Bogom, princezo! Životinje su uvijek imale puno bolji instinkt za dobru hranu. Sokoko je pokušao upozoriti princezu, ali ona nije slušala. Njen odani prijatelj je znao da postoji samo još jedna šansa da spasi princezu. Bilo je malo vremena. Braća su psa poznavala jako dobro. Znali su kada se igra i kada je kao sada u pitanju opasnost. Znali su da Sokoko želi da ga slijede, vjerojatno u dvorac princeze. Princeza!
najgori strah je postao istina. Princeza je bila mrtva. Ali neprijatelju nije bilo ni traga. Štiteći je do kraja, Sokoko je pojeo komad jabuke. Tek tada su braća shvatila da je jabuka bila puna otrova. Sa čistom ljubavlju i poštovanjem za tvojeg voljenog, mi smo te čuvali, ali nisi otišla, mladoženje, već u hladni, mračni kovčeg. Tko je sada najljepši od svih i čija je ljepota najrijeđa na svijetu? I bila je zadovoljna sa odgovorom. Ti, tako si lijepa, ne mogu poreći. I tvoja ljepota u svijetu najrijeđa. U potrazi za njegovom prelijepom djevom preko brda i dolina, koga god od ljudi je sreo i pitao, svi su mu okrenuli leđa. Drago sunce! Krećeš se preko neba kroz cijelu godinu. Osvajaš zemlju čak i kada je prekrivena snijegom. Otapaš led i promatraš razne stvari. Vjerujem da mi nećeš uskratiti odgovor. Reci mi, jesi li ikada imalo priliku zamijeniti moju obožavanu princezu? Ja sam njen zaručnik. Nisam vidio tvoju princezu. Ali ja se krećem samo preko dana. Moja prijateljica mjesec čuva noćno nebo. Možda će ona imati vijesti za tebe. Idi, razgovaraj s njom. Mjeseče, dragi mjeseče, osvjetljavaš noćno nebo koje se skriva u tamnoj sjeni. Zvijezde te poštuju svjetljeći sjajno, a zemlja te voli jer stojiš kao moćni stražar. Vjerujem da mi nećeš uskratiti odgovor. Reci mi, jesi li ikada imao priliku zamijetiti moju obožavanu princezu? Ja sam njezin zaručnik. Ne, nisam vidjela djevu. Ali kao što znaš, postoji vrijeme kada sam u tami i odmaram se. Možda je u to vrijeme prošla pored mene. Možda vjetar zna nešto o njoj. Pomoći će. Idi k njemu. Ne budi tužan. Vjetre, dragi vjetre! Možeš upravljati oblacima, možeš uzburkati ocean, vladati zrakom. Vjerujem da mi nećeš uskratiti odgovor. Reci mi, jesi li ikada imao priliku zamijetiti moju obožavanu princezu? Ja sam njezin zaručnik. Tamo gdje mirni potočić teče, stoji planina, visoka i strma. U njoj je pećina i sedam stražara. U njoj leži kovčeg od čistih kristala. Vlasništvo sedam vitezova. Okružena zemljom na koju ljudska noga stupila nije. I u tom kovčegu tvoja se nevjesta krije. Kada je vjetar otišao, u kovčegu, povikao je princ, i zapao u dugu, tešku i duboku tugu. Čeznuo je da još jednom vidi svoju ljubav. Otputovao je u hladnu i pustu zemlju i na neprohodnu planinu gdje je vjetar rekao da će je naći. U srcu planine, u kristalnom kovčegu,
ali princ još uvijek nije izgubio svu nadu da je njegova princeza možda ipak živa. Ipak, mogao ju još samo poljubiti za oproštaj. Što? Jelisej? Jelisej? O Bože, hvala ti! Princ je povikao od veselja i svoju princezu sretno opet odveo doma. Najljepši ima ljepotu najrijeđu. Ogledalo je odgovorilo. Ti, i ne mogu to poreći, ali princeza je najljepša, a njena ljepota najrijeđa. Prepuna boli i zlobe, zla kraljica umre te noći. Sa groblja gdje je pokopana, na vjenčanje se svi požuriše, jer se dobri princ Jelisej vjenčao sa svojom princezom istoga dana. Nikada od početka svijeta nije bilo takvog veselja. Bio sam tamo, a jedva da sam brkove smočio.